Ja sam baš htio kazati ono što je gospođa Babić kazala. Dakle, uopće nije sporno da se bilo koja tvrtka koja je ovlaštena za ovakve poslove može javiti na takav natječaj i sve ovo, dakle, činjenica što se Trogir Holding nije javio i što ne obavlja, što ne želi ili ne znam iz kojeg razloga uprava nije se javila na ovaj javni poziv, ide u prilog činjenici onoj koji sam kazao prije, da Trogir Holding iz dana u dan propušta zaraditi novac koji bi servisirao djelatnike i koji bi isplaćivao plaću koja je kasnije po nekoliko mjeseci. Dakle, nije mi jasno, pitam ovom prilikom gospodina Antu Stipčića, predsjednika Skupštine Trogir Holding kao odgovornu osobu, zašto Trogir Holding je propustio zaraditi novac i što mislite napraviti s tom tvrtkom? Zašto Trogir Holding nije, odnosno Dobrić, nije ponudio svoju parcelu vijaduktu i zaradio 50.000 kuna mjesečno, bez da je makao malim prstom? Zašto nije se javio na javni poziv? Zašto ne želi obavljati usluge pražnjenja vodoseptičkih jama? Zašto to moraju raditi privatne tvrtke kada mi imamo našu tvrtku koja grca u dugovi? Ovo bi zaista trebalo neko objasniti ja mislim, evo, ja kao vješnik isto mi je ovo potpuno nelogično i to bi trebalo neko trebalo objasniti. Ne mora se javljati televiziju. Ne mora se javljati ništa, ne mora ni postojati. Ja bi ovo stavio za tematsku sjednicu, pa će se onda razjasniti dobro. Vješnik da Rosim. Mislim, ovo treba zaista imati dobro obrazloženje. Evo, ja ću postaviti drugačije pitanje. Zašto, gospodine Ante Stipčiću, konstantno izbjegavate vašu funkciju kao predsjednika Skupštine Trogir Holdinga i pravite se da nemate veze, ne vi i vi osobno i ova gradska vlast, vi kao gradonačelnik, pravite se da nemate veze sa tvrtkom Trogir Holding. Kad vam paše? Kad vam ne paše, onda je obrnuta situacija. Dakle, evo, to je moje pitanje. I zašto odgađamo problem, a vatra gori? I šta ćemo čekati iduću tematsku sjednicu? Vi kažete da ćete organizirati sastanak s vijaduktom, sad kažete u četvrtak. Ali vijadukt je već uzeo drugu parcelu i već netko drugi zarađuje, ne znam koji iznos, ja pretpostavljam da se radi od možda i 50.000 kuna mjesečno. Netko drugi se već javio na ovaj javni poziv i netko drugi će u ovoj godini obavljati usluge pražnjenja odvoza, pražnjenja septičkih jama. Već je to netko drugi napravio, već je gotovo. Zašto niste reagirali na vrijeme? Zašto niste ispred, nego iza? I uopće nema potrebe više raspravljati, jer šta, ja sam samo ogorčen. Ja mogu samo apelirati, mogu kazati, a ja ne mogu raditi poslove uprave Trogir Holdinga, ja ne mogu raditi vaše poslove, ja vam mogu dati savjet. Ali mi uopće ne izlazimo pametniji. Mi samo pričamo o nečemu što je prošlo, a ljudi, ja vam kažem, ljudi iz Trogir Holdinga, radnici, su gladni. I to nije od jučer. A vi ne želite zaraditi novac, imate priliku, a ne želite. I manji su problem rashodi, ovo ćemo govorio predsjednik vijeća. Gdje su problem? Ali treba uprihoditi da bi se to servisiralo.